Osmogodišnji Fran više ne mora brinuti kako će na terapiju, na preglede, na liječenje. Kao da sama bolest nije dovoljna briga, on i ostala djeca korisnici udruge Jak kao Jakov, njih 60-ak, ovisili su o mogućnostima volontera i obitelji kad god bi ih trebalo prevesti doktoru ili u bolnicu. Fran više nije u bolnici, ali liječenje još uvijek traje, kao i potreba karlovačke udruge Jak kao Jakov, koja djeluje već 12 godina i cijelo to vrijeme za skrb svojih korisnika, djece oboljele od malignih bolesti i za sve svoje aktivnosti koristi privatna vozila svojih volontera. Prikupljamo pomoć u raznim gradovima po Hrvatskoj, već tamo gdje nas žele na raznim manifestacijama. Znači, do svih tih lokacija je potrebno doći. Potrebno je isto tako i nabaviti materijale, repromaterijale s kojeg mi to izrađujemo. A i naši štićenici su isto tako iz raznih dijelova Hrvatske. Pa da bilo kome treba bilo kakav transport, onda mi smo tu da možemo pomoći. Tako da, evo, vozilo nam je baš izuzetno vrijedno i korisno. I hvala vam na tome. Prijeko potrebnog vozila ne bi bilo bez pomoći partnera udruge RTL Pomaže djeci, tvrtke Star Import, generalnog uvoznika Mercedesa za Hrvatsku koji već godinama podupire rad udruge. Imamo tu neku potrebu biti društveno odgovorni, pa tako i suradnja sa RTL Pomaže djeci, koja je sad već višegodišnja, na neki način nam daje pravo da mislimo da možda ipak i jesmo društveno odgovorni i sve ono što bi možda koristili za poslovne poklone ili slično, stavimo na hrpu i pokušamo pomoći nekom kojem je to zaista važno. Mi naučimo jako puno kroz razne situacije sa udrugama kojima pomažemo. Naučimo njihove potrebe, a naučimo jako puno i o životu. Dakle, uvijek smo na dobitku jedni i drugi. Ono najvažnije je da su na dobitku oni koji i trebaju biti na dobitku. Stoga hvala i našem partneru, tvrtki Star Import, i svim našim gledateljima koji su pozivima na 060 9007 i donacijama pomogli da još jednom omogućimo pomoć onima kojima je najpotrebnija.